Iz policijske uprave Osječko-Baranske upozoravaju građane da prilikom spaljivanja biljnog otpada na otvorenim prostorima, prvenstveno šumama i poljoprivrednim površinama, posebnu pozornost obrate pri rukovanju vatrom ili lako zapaljivim predmetima koji bi mogli izazvati požare. Takvi se požari zbog nedovoljne pozornosti mogu proširiti na šume, stambene i gospodarske objekte te ugroziti ljudske živote. Osim izravne materijalne štete prouzročene požarom, gašenje iziskuje angažiranje dodatnih ljudskih i materijalno-tehničkih stava te je stoga nužno upozoriti na odgovorno ponašanje iz policije pozivaju građane na dosljedno poduzimanje propisanih sigurnosnih mjera prilikom spaljivanja na otvorenom prostoru te na poštivanje odluke lokalne samouprave o spaljivanju korova trave i drugog otpada biljnoga porijekla apeliraju na građane da posebnu pozornost obrate na moguću pojavu izbijanja otvorene vatre u njihovoj okolini te na osobe koje bi se s tim mogle dovesti u vezu kao i da saznanja o tome odmah dojave policiji na broj jedan 192 ili službi za hitne slučajeve na broj 112. Podsjećaju kako je spaljivanje korova i biljnog otpada potrebno obavljati na zato predviđenim mjestima i u određeno vrijeme. Mjesto na kojemu se pali vatra mora biti dovoljno udaljeno od objekata, krošanja stabala, kao i od električnih vodova i njihovih stupova. Tlo na kojem se loži vatra mora biti očišćeno od trave i drugog gorivog materijala. Spaljivanju moraju biti nazočne osobe koje su zapalile vatru, a uz sebe trebaju imati sredstva i opremu za početno gašanje požara. Osoba koja je naložila naložila vatru dužna ju je ugasiti tek kada je vatra potpuno ugašena, a to se utvrđuje prebacivanjem pepela i polijevanjem vodom, smije napustiti to mjesto. Zabranjeno je spaljivanje korova i loženja vatre na otvorenom prostoru za vrijeme vjetra i noću, kao i spaljivanje suhe trave u šumi i na udaljenosti 200 metara od nje upozorava iz policije, navodići kako je za fizičku osobu koja izazove požar propisana novčana kazna od 15 do 150 tisuća kuna ili kazna zatvora do 60 dana. Osoba koja izazove požar iz nehaja, što je najčešći slučaj kod požara otvorenih prostora, kazna je od 2000 do 15.000 kuna. Zakonom je propisana i novčana kazna u iznosu od 1000 do 15.000 kuna za prekršaj fizičke osobe koja ne prijavi nastavak požara i ne dostavi sve informacije o požaru. Osim toga, takvim nepromišljenim radnjama građani mogu počiniti i kazneno djelo dovođenja u opasnost života i imovine opće opasnom radnjom ili sredstvom za koje se može izreći kazna. Kazna zatvora do tri godine ako je dijelo počinjeno iz nehaja, a ako je počinjeno s namjerom propisana je kazna zatvora od šest mjeseci do pet godina ovisno o posljedicama, navodi se u priopćenju Policijske uprave Osječko-Baranjske uz poruku kako se savjesnim ponašanjem i brigom za okolinu smanjuje mogućnost izbijanja većih požara koji mogu imati i tragične posljedice.